Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli. Gledate emisiju Pusti me proć. Moj današnji gost je gospodin Ante Dolić, predsjednik Nacionalnog vijeća kluba utemeljitelja HDZ-a, dr. Franjo Tuđman. Gospodine Dolić, dobra večer i dobrodošli u emisiju. Dobro večer. Za sam početak, evo, ja znam da će ovo pitanje najviše interesirati mnoge ljude koji će gledati ovu emisiju i ovaj razgovor. Tiče se toga zbog čega se želite vratiti i hoćete li se vratiti u živu političku utakmicu, u ovo političko pripetavanje i ima li još u vama te političke strasti zbog koje bi se želili upravo vratiti u jednu živu, aktivnu političku ulogu? Vidite, ja sam se iz politike povukao 98. 99. godine, a bio sam u to vrijeme predsjednik županijskog odbora HDZ-a i saborski zastupnik, predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku, lokalnu samoupravu i tako. Ali sam se zbog neslaganja sada tadašnjim visokim političkim dužnosnicima i protagonistima određene politike razišao i povukao. Dao sam ostavke na sve dužnosti koje sam imao i povukao sam se iz politike. Zašto? Evo, ljudi će sad zanimati kad rečete razišao sam se sa nekim ljudima, s nekim njihovim političkim stavovima. Zašto? Koji su to konkretni razlozi bili? Što je to bilo da jednog čovjeka koji je tada bio u jednoj političkoj žiži izbaci iz sedla ili ga dovede u takvo stanje kad kaže sam sebi dobro, ok, možda ja nisam za ovu kombinaciju, ja ću se povući pa ćemo vidjeti kako će život dalje teći. Odnosno, vratili ste se u poduzetništvo, jer ste cijeli život i bili u poduzetništvu. Dobro, ja sam cijeli život bio u poduzetništvu, ja sam u poduzetništvu još od 80. godina, još u onome sustavu. 90. godine, 89. 90. godine, ja sam se uključio u politiku kroz stvaranje i osnivanje Hrvatske demokratske zajednice na ovim ovdje prostorima. Uključio sam se na temelju programa koji je nudio i programske platforme koji je nudio HDZ. Jer sam u tom programu prepoznao svoja politička stremljenja i svoju političku i ideološku opredjeljenost. I zato sam u prvim godinama, doduše, sudjelovao sam u osnivanju HDZ-a, ali sam se povukao nakon prvih višestranačkih izbora jer je moje određenje bilo gospodarstvo. I nisam bio u policiji prvu godinu dana, no vratio sam se nakon što je počeo rat i agresija na Republiku, našu državu. I onda sam se vratio, angažirao se kroz organiziranje obrane, a kasnije 93. godine sam se uključio i aktivno i izabrali su me na listi HDZ-a za gradonačelnika grada Solina. I bio sam gradonačelnik u periodu 93. a 95. a kasnije odlazim u Sabor, biraju me za predsjednika županijskog odbora i tako dalje. Obzirom da sam ja po vokaciji čovjek ja sam pragmatičar, ja ono što govorim, ono i što osjećam, ja to nastojim isprovesti u djelo. A politika je takva kategorija postali se puno priča abstraktno, čista govorim politika. Ovo kad sam bio gradonačelnik Solina, to je... Dobro, to je već izvršna vlast. To je izvršna vlast, to je jedan posao pragmatičan, jedan praktično menadžerski posao. Ja sam tu mislim i tako to i mnogi su i doživjeli, jeli, da sam odradio jedan vrlo dobar i kvalitetan posao u Solinu. Kasnije u politici vi možete imati svoje mišljenje, svoj stav, svoje opredjeljenje i zalagati se za određene političke ciljeve, ali više vi to ne ovisite o vama, nego to sad ovisi o globalnoj politici određenih grupa i skupina i često ste u tom svom radu i nastajanju blokirani u provođenju svojih misli i nakana. I nakon što sam se, kažem, razišao sa tadašnjim vrlo bitnim utjecajnim ljudima u hrvatskoj politici, ja sam se i povukao iz politike, dakle 89. godine. U svim kasnijim događanjima ja nisam bio sudionik, nisam, znači, bio akter kasnijih političkih događanja. Ostao sam član HDZ-a i sa strane promatrao događanja. No, s obzirom da je u... Ali sad se nešto dogodilo, nešto se prelomilo.
Obzirom da je u okviru HDZ-a osnovan klub utemeljitelja HDZ-a, doktor, pod nazivom dr. Franjo Tuđman, kolege koji su sa mnom osnivale HDZ na prostorima naše županije su me pozvali i zamolili da se uključim u rad kluba utemeljitelja. Pa smo u tom kontekstu i prije, u 12. mjesecu dakle, imali izbornu konvenciju, tako je, imali smo izbornu konvenciju kluba utemeljitelja HDZ-a u Dugopolju, gdje se biralo novo vodstvo kluba utemeljitelja i onda su mene izabrali za predsjednika nacionalnog odbora kluba utemeljitelja HDZ-a, a predsjednik kluba je gospodin Đuro Perica. E sad, imamo događaje vrlo burne i turbulentne u okviru HDZ-a u zadnjih godinu, dvije dana. Znamo, cijela hrvatska javnost zna da je HDZ doživio jedan tektonski poremećaj i potres kad je sam predsjednik stranke abdicirao, bivši predsjednik dakle, stranke i vlade, gospodin Ivo Sanader. I kasnije kad se utvrdilo i počeli navidjelo izlaziti razlozi i sve anomalije koje se događale u HDZ-u i oko HDZ-a i u hrvatskoj vladi, onda sam jednostavno osjetio potrebu da se na određen način aktiviram kroz rad kluba utemeljitelja. I mi kao ljudi koji smo, kažem, stvarali taj HDZ, iznesemo neka svoja viđenja i promišljanja odnosa i stanja u HDZ-u. Da. No dobro, ali ja znam da se špekulira s vašim imenom kao potencijalnim novim starim imenom za neko od ovih vodećih mjesta kad je u pitanju županijska ili gradska politička stranačka vlast. Dakle, priča se o tome da bi vi eventualno mogli biti jedan od novih stranačkih voditelja ili lidera ovdje na ovoj našoj splitsko-dalmatinskoj ili splitskoj političkoj sceni, naravno stranačkoj HDZ-ovoj. Šta mislite o tim? Kako komentirate te informacije? A vidite, ja sam i dalje u poduzetništvu. Znači, ja nemam političkih nekih ambicija, ali imam poriv da se stvari dovedu u red. Ako bi se dogodili i složili odnosi i ja osjetio da se stvorila kritična masa u smislu spoznaje neminovnih zaokreta i promjena načina rada i ponašanja u okvirima stranke, onda bi se ja možda i angažirao. Ja se ne želim ni kandidirati, ni nametati bilo kome. Ja imam svoj stav i svoje mišljenje. Ako bi se, kažem, stvorila jedna kritična masa ljudi koji misle onako kako ja to vidim i gledam, onda bi se možda mogao i dogoditi moj angažman. Ali u prvom redu, kažem, on bi samo mogao biti na jasno definiranim i određenim programskim ciljevima. A to su korijeniti zaokret i kritičan odnos prema svim onim anomalijama i devijacijama koji se događale u zadnjih 10 godina u radu stranke. Još ovoga trenutka ja još ne vidim spremnost. Vjerovatno još nije sazrela situacija da će se dogoditi takav jedan radikalan zaokret. Da. No dobro, ali HDZ više nije ono što je nekad bio. Samim tim što je abdicirao bivši predsjednik stranke i bivši premijer, nakon što je bivši premijer završio gdje je završio, pa čak i nekoliko ministara, odnosno 50% vlade, tako reći, se promijenilo, i to upravo iz ovog bloka vladajuće stranke. Kakav bi HDZ trebao biti i kojim se to vrijednostima treba vratiti po vašem mišljenju? HDZ se mora vratiti svojim izvornim vrijednostima. A to je... Je li ovo što se sada događa povratak nekim izvornim vrijednostima? To me zanima. Vidite li to tako ili još uvijek ne? Ma još uvijek ne. Ja osobno mislim da ljudi koji su nas doveli i uveli u krizu, da nas ti isti ljudi neće uspjeti izvući iz sadašnje pozicije u kojoj smo se našli.
Ja mislim da mora doći, da se mogu dogoditi i novi ljudi, novi ideje, programi, ljudi koji znaju raditi, koji znaju promišljati, koji imaju viziju, koji imaju jasno definirane ciljeve, ljudi od znanja, ljudi od prakse, znači dokazani u praksi, i ljudi koji mogu promišljati i staviti opće narodne i državne interese iznad svojih osobni i grupni ti partikularni interesa. Slučaj je bio da se to nije do sada tako radilo i događalo. Ali kako ćete vi promijeniti tu političku praksu? Kako ćete vi jednom političaru objasniti da njegovo imenovanje na čelno mjesto jedne županijske ili gradske političke razine unutar stranačke, nije uopće važno koje, ujedno ne znači da treba biti u 10 nadzornih odbora i da mora u određenim nadzornim odborima imati naknade kakve ima, a čitali smo i načitali se zadnjih ne samo mjeseci nego i godina. Ukoliko su nadzornih odbora određeni političari bili, koliko su naknada primali, koliko su pozicija za mnoge ljude zauzimali, kakva je to politika? Ta se politika pokazala pogrešno. Inače se, vidite, naša politička scena onako kako je do sada pozicionirana, odnosno strukturirana. Mi smo izašli iz jednopartijskog totalitarnog sustava. I dogodila nam se demokracija. U toj demokraciji dogodile su nam se političke stranke. Ali su nama ostali isti mentalni sklopovi. Nama se je dogodila ta takozvana partitokracija. Partitokracija koja je premrežila sve društvene segmente. Znači, po liniji političke pripadnosti i političke podobnosti praktično je premražena država i njene institucije. Umjesto da to bude po znanju i sposobnosti. Iz te partokracije nama se rodila i kleptokracija. U tom drugom koraku. U trećem koraku od 2000. odnosno 2004. rodila se i mafiokracija. I država je na takvom jednom konceptu danas dovedena u jednu vrlo tešku poziciju i situaciju. Nama treba jedan sad radikalan zaokret. Zaokret da se okrenemo ljudima, ljudima znalcima, ljudima koji znaju, koji mogu i umiju. Da se ostanemo uskog tog strančarenja. Stranka mora imati svoje političke ciljeve, a za te, ostvariti te političke ciljeve moramo dovesti pametne i sposobne ljude. Bez obzira da li je on pripadnik stranke ili nije, uvjet je logično da ipak je simpatizer ili podržava te programske ciljeve. Ne mora čak biti ni član stranke. Da. To je moje viđenje. Znači, to je jedan radikalan zaokret u načinu, pristupu i ponašanju i u mentalnom sklopu. Za takav zaokret je li nužna kadrovska promjena? Apsolutno. Uvijek stojim na... Dakle, moja teza je, ljudi koji su nas uveli u krizu ne mogu nas izvući iz ove krize. A kriza je eskalirala do alarmantnih razmjera. Mi smo danas država koja je visoko zadužena, jer se praktično u zadnjih 10 godina vladalo na dug. Mi smo država koja je danas dužna blizu 50 milijardi eura. To je ukupan dug države, svi segmenta društva. Ali mi danas imamo da je dug centralne države, preko 20 milijardi eura. Nama treba rast bruto društvenog proizvoda negdje oko 5 do 6% da bi mogli servisirati samo kamatu. Imamo danas danas imate u Hrvatskoj 1.500.000 zaposlenih, a imate 1.200.000 umirovljenika, imate 320.000 nezaposlenih. Imate unutarnju nelikvidnost koja je eskalirala i generirala do 35-36 milijardi kuna, znači skoro 5 milijardi eura. Pa čak taj unutarnji dug je u neku ruku opasniji od ovoga vanjskoga duga. Znači, imamo vrlo jednu tešku poziciju u kojem se nalazi hrvatsko društvo i hrvatska država. Za izići
iz takve jedne pozicije u kojoj se nalazimo, moramo okupiti najbolje, najsposobnije, najkreativnije ljude koji imamo ovdje u hrvatskom društvu. I to usko strančarenje neće nas, ne vodi nas nigdje. I zato ja kažem, nesposobnost, politička podobnost i politička poslušnost, a na uštrb pametni i sposobni, nas je upravo dovela u ovu situaciju u kojoj se sad nalazimo. I ja sam čovjek koji tako teško jedno stanje nije sklon bojati svjetlim tonovima, nego reći istinu u kojoj se nalazimo, utvrditi dijagnozu i samo pravom i točnom dijagnozom moramo pronaći lijek i terapiju kako liječiti ovo bolesno stanje. A zato su nam potrebni, ponavljam, sposobni i kreativni ljudi, kako pojedinci, tako i grupe ljudi koji će raditi timski i pokušati ovu zemlju postupno izvlačiti iz katastrofične situacije u kojoj se nalazimo. Mi smo danas, to moramo reći, u dužničkom ropstvu i pa i kolonijalnom skoro položaju. Prodali smo ono sve što je vrijedno u ovoj državi, sve ono što donosi, što donosi dobit, i mi smo praktično uništili sustav nacionalne ekonomije jer smo prodali sve ono što je vrijedno. I još evo moram se osvrnuti, što me posebno iritira, da nam danas rješenja izlaska iz ove krize u kojoj se nalazimo nude pojedinci i skupine ljudi koji su bili protagonisti te i takve politike, a danas su, evo, namještenici tih stranih kompanija koje izlače supstancu iz hrvatskog gospodarskog tkiva. Pa evo, kod predsjednika Osipovića dolazi čovjek koji se vratio iz Kanade kao veliki stručnjak sa patentima koje će on pokloniti hrvatskoj društvu, hrvatskoj državi, hrvatskom društvu, a on se nakon ministarskog mjesta uhljebio u Hrvatskom telekomu i za vrijeme njegove vladavine taj telekom je ta zlatna koka hrvatskoj koji su stvarali generacije hrvatski ljudi. Ta vrijednost prodana je, eto vidite, državnoj kompaniji Deutsche Telekomu, i danas svake godine se oko pol milijarde eura dobiti izvlači iz Hrvatske, a da ne kažem još preko ove troškovne strane koliko se isto tako. Ali vi i danas imate vodeće hrvatske ekonomiste koji zagovaraju novu privatizaciju, odnosno prodaju i rasprodaju svega onoga što je još ostalo, što nije privatizirano, ili davanja u koncesije poput Hrvatskih autocesta, Hrvatskih šuma, da se proda ono što se nije prodalo, poput Croatia osiguranja, poput, ne, više ne znam čega ne. A to je taj pogrešan koncept. To su ti grupe i skupine, to su tih interesni lobiji koji, kažem, su ja vođeni isključivo svojim sebičnim interesima. Oni su i podredili sebi i svojoj koristi, na uštrb koristi hrvatske države i hrvatskog društva. Prodati fundamentalne vrijednosti preko koji država može voditi razvojnu socijalnu politiku je. To je krimen prema ovom narodu i prema ovoj državi. Dobro, ali to treba politika dijagnosticirati, a onda znati liječiti. Ja se upravo to zalažem, da se izađe sa pravom istinom pred hrvatsku građane, pa hrvatski narod, i kaže, gospodo, mi smo evo do sada radili pogrešno. Krajnije je vrijeme da se naukri radikalan zaokret i da krenemo sustavno mijenjati odnose, da počnemo popravljati i ispravljati greške i da napravimo konačno strategiju razvoja Hrvatske, kako onu kratkoročnu konjunkturnu koja će nas povući sa pozicije ovoga mrtvila, tako i onu dugoročnu stratešku i koje se moramo da sve držati. Trebali bi na toj strateškoj, sada jednom novom konceptu razvoja Hrvatske i promišljanja Hrvatske, onda bi se morali okupiti svi relevantni čimbenici i političke stranke. I da krenemo, izvlačiti Hrvatsku iz blata i gliba u koje se uvele dosadašnje političke garniture.
Da. No dobro, ali da bi se takav jedan zamašnjak pokrenuo, da bi se nešto izmijenilo, potrebna je jedna i to dobra politička, odnosno kritična masa. Je li HDZ po vama, odnosno imali u stranci, a od samih ste početaka, na kraju krajeva kažem i predstavio sam vas u najavi kao predsjednika Nacionalnog vijeća kluba utemeljitelja, koji nosi naziv prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, imali te kritične mase, svjedočite li to, koja može evo, priznati istinu, prihvatiti gole činjenice takve kakve jesu. Ovo sve što ste rekli je prilično katastrofično, ništa meni novo, niti ikome od naših gledatelja, ali imali te kritične mase na koje eventualno računate i koja će shvatiti poruku i koja će moći iznijeti te i kadrovske i političke promjene koje su potrebne. Ili je, znate što će reći kritičar i to oni koji nastupaju sa suprotnih političkih opcija, ma opet politička retorika, sad je vrijeme, kad će pozivati se na pokojnog predsjednika Tuđmana, nego sad izborna je godina. HDZ je velika stranka, ona broji preko 240 tisuća članova. Postoji kritična masa i postoji ogromno zadovoljstvo kod naših običnih ljudi, oni idealista. Kod najšireg članstva. Kod najšireg članstva. Logično da postoji kritična masa i da ljudi vide sada u poziciju u kojoj se nalaze. Pa na kraju i oni dijele ovu sudbinu koju se našla država. I mnogo, puno je i HDZ-o i ljudi koji je nezaposleno, koji oni koji rade primaju male plaće i koji teško egzistiraju. Postoji kritična masa, ali ta kritična svijest mora doći i do vodstva, kako od lokalnog nivoa, tako i da ona ga gori na nivou države. Ja se nadam da će upravo na toj platformi sazreti svijest i u stranci da se moraju dogoditi radikalne promjene i radikalne zahvate. Ovako dalje neće ići. Ja velim, ne može se očekivati da hrvatska vlada, to je znači gori skup 20 ili 50 ljudi, ministara i državnih tajnika i tako dalje, ponudi rješenje i da oni praktično Hrvatsku izvuku iz gliba. Nema tu šanse. Moramo se isto tako dogovoriti, ali mislim da je sazrelo vrijeme da se mora brzo početi raditi. Mora se dogoditi i regionalizacija Hrvatske i mora se dogoditi decentralizacija. Mora se spustiti nivo odlučivanja i upravljanja na niže razine. Pa najbolje mi na nižim razinama će ovdje građani znati šta treba raditi i kakve programe praviti i ovdje pokušati realizirati. Znači, lokalna samouprava, županijska vodstva i tako dalje, moraju preuzeti odgovornost na sebe i oni moraju biti ti kreatori ovdje politika i novih odnosa i novih promjena koje se moraju dogoditi i nuditi, usaglašavati skupa sa gori vladom u Zagrebu i pronalaziti rješenja kako ih realizirati. Čekati da se to dogodi, da Zagreb riješi naše ovdje probleme i državno vodstvo iz Zagreba, ništa nam se dobro neće dogoditi. Na kraju praksa to potvrđuje. Pa, u tom smislu upravo ide i moje sljedeće pitanje. Jesu li lokalni političari i političari niže stranačke te političke razine su odgovorni zbog čega je situacija takva? Apsolutno su odgovorni. Evo primjera radi, uzimam i analiziram, a o tome se u zadnje vrijeme dosta govori od kad je premijerka predstavila ovaj svoj veliki program velikih investicija za 2011. godinu i to je jedan investicijski zamašnjak ove vlade koji bi trebao Hrvatsku pokrenuti. Međutim, tu nema niti jednog velikog infrastrukturnog ili bilo kojeg drugog projekta koji će se realizirati ili se planira realizirati na području grada Splita i Splitsko-dalmatinske regije. Najbliži je dole u Dubrovniku. Kako to komentirate? Kako je to moguće da drugi grad po veličini i druga najveća županija nije uključena u taj veliki plan investicija? Ja ne kažem da ih neće biti, ja bi se prvi veselio tome, ali ih na papiru nema. Pa ja to pratim, ja to upravo gledam i iz tog naslova je moje nezadovoljstvo. Split, drugi grad u Hrvatskoj, prvo čemu i prvi grad, naša županija, 500.000 ljudi i tako dalje, da mi nismo nominirali, pa tako reći, ni jedan projekat, ni jedan razvojni projekat. Osim ovoga gori centra za zbrinjavanje i odlaganje otpada u Lećevici i tako dalje, ja ne vidim da se ovdje išta... I to je zapelo. A i to je zapelo i tu ima nekih problema i tako dalje. Znači,
ništa se ne događa, ništa se ne inicira, ništa se ne kreira, ništa se ne predlaže. I tu odgovornost pada upravo na ljude koji vode i gradove, i općine, i županiju. Moraju se ovdje skupiti pamet koju imamo, a imamo mi pamet. Što mislite, gospodine Doliću, kako će prihvatiti ovo sadašnje vaše stranačke kolege i prijatelji? Hoće li ovo shvatiti kao nekakvu osobno prozivanje? Ne znam, recimo, kako će to dr. Marasović shvatiti, kako će to gospodin Peronja shvatiti? Hoće li on to shvatiti kao jedan izazov, kao jednu provokaciju? Ma vidite, ja nikoga osobno ne prozivam. Pa nismo nikoga prozvali, ali tražimo, vi tražite promjene. Ja držim promjene, pazite, mi imamo jedno kaotično stanje. Pa vidite koliko nezaposlenih u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Pa vidite kolike... Pa tu smo rekorderi u Hrvatskoj. Pa tu smo rekorderi. Pa eto, bar u tome. Pa logično. Ali, pa vidite da smo uništili svu industriju koju smo imali. Ona je nestala. I to ste upravo. Moramo ovdje akceptirati da je dio industrije morao neminovno nestati s naslova njene strukture. Kad se dogodio raspad bivše države, ta industrija ostala bez tržišta. Ali je trebalo stvarati novu? Ali je trebalo stvarati novu i trebalo je spašavati supstancu kod mnogih tvrtki koje su propale. Pa tamo gdje je radilo 500 ljudi, moglo je ostati raditi 200. Nije moglo ostati 500, ali je moralo 200. Ali ja kažem, ovdje se mora konačno shvatiti da način vođenja i provođenja politike i političkih odluka koje su se provodile u proteklom periodu, da smo mi po političkoj podobnosti kadrirali i da su ti nesposobni kadrovi snose ogromnu odgovornost za gospodarsku situaciju u kojoj se mi danas nalazimo. Tamo gdje se dogodio kvalitetan menadžment, mi vidimo da imamo primjera vrlo uspješnih firmi. Tamo gdje je pa čak i brodogradilišta. Čak i brodogradilišta. Imamo Uljanik, ali tamo imamo rukovodstvo koje 30 godina u kontinuitetu vodi Pulski škver. A imamo sada i ova druga brodogradilišta gdje stranke odlučivale i dovodile svoje podobne kadrove. Po temelju podobnosti, a ne po temelju znanja. I šta se dogodilo? Rezultat? Katastrofičan. Znamo. Mi ćemo se, gospodine Dolić, sad malo odmoriti uz jedan kratki blok promotivnih poruka, a onda ćemo se natrag vratiti u studio emisiju Pusti me proć, gdje je gost predsjednik Nacionalnog vijeća kluba utemeljitelja HDZ-a, dr. Franjo Tuđman, gospodin Ante Dolić. Pogledajmo reklame pa se vraćamo.
kakvi su vam planovi za budućnost? Pa slušajte. E, svi su vam odgovorili na Facebooku, bez veze ste dolazili. Zato se logiraj na Facebook stranicu i osvoj put u London i gledaj Luku Modrića uživo. Novo, vjenčanje u hotelu Atrium. U ekskluzivnim, vrhunski opremljenim salonima do 400 osoba uz birane delicije. Nazovite 200 000 i dogovorite posjet. Organizirajte vjenčanje i ostvarite snove u hotelu Atrium. Gledate emisiju Pusti me proći intervju, a moj gost je gospodin Ante Dolić. Gospodine Dolić, evo u prvom dijelu emisije smo dosta toga rekli, bit će to komentara, reakcija, no spremni ste vi na to, ne sumnjam uopće. Međutim, ono što sam vam htio pitati, klub utemeljitelja HDZ-a nosi naziv prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. I u zadnje vrijeme se doktora Tuđmana često spominje, svi ga spominju, koriste, sad govorim na HDZ-ovce, nakon jednog perioda kad nije bilo popularno pozivati se na utemeljitelja i prvog hrvatskog predsjednika, sad je to opet nekako u modi. Je li to izborna retorika, zašto je to tako, je li to zbog osnivanja kluba utemeljitelja, pa je malo bilo to i aktualno, ili to ima